Savjesti čiste. Četvrta na listi je magistrica komunikologije. Brina o najvećem blagu u knjigama, većinom onih bez slika. Nek se neki ne razočaraju. U Europskom parlamentu će se zalagati za jačanje lokalne samouprave i civilnog društva i ona je iz metropole. Dobar, čuje Zagrepčani! Ajmo! Sajmo, slavi se! Gospođa Pšenica! Dobar dan. Jako sam uzbuđena što evo prvi puta sudjelujem na ovoj ovakvom velikom skupu. Ajmo, pljesak jedan, ajmo! Davorka Pšenica iz Zagreba. Ja sam na neki način i vaša domaćica, s obzirom da sam ovdje rođena u Zagrebu, ovdje sam se školovala, završila fakultet političkih znanosti, magistrirala, kao što ste čuli, informacijske znanosti i komunikologiju. Radim u našoj najznačajnijoj kulturnoj instituciji Nacionalne sveučilišne knjižnice. Pa evo, ja ću malo mirnim tonom, jer nisam naučena ovako da držim političke govore, iako sam predavač i predajem cijelo vrijeme, ali to nije to isto. Evo, možda da postavim i vama i samoj sebi sam jučer postavila pitanje zašto sam se zapravo kandidirala i prihvatila ovu ozbiljnu kandidaturu i odgovornu kandidaturu za Europski parlament. Nisam, nažalost, sanjala onaj prekrasan san koji je naša Nansi sanjala, ali vjerujem da ću od danas kad vas vidim u ovom broju i ja sanjati u buduće i u ovim danima koji nam slijede u ovoj kampanji svaku noć, sanjati vas, vidjeti vas u ovakvom broju i sanjati taj san. Zašto sam prihvatila? Zato što vjerujem u bolje društvo, vjerujem u socijalnu pravu i solidarnost. Svjedoci smo da je danas sve dublji jaz između bogatih, one manjine bogatih i sve većeg broja siromašnih, ne samo u Hrvatskoj, u Europskoj uniji i globalno u cijelom svijetu. Krajnji je čas da stanemo na kraj toj ogromnom, strašnom jazu, jer inače neće nas biti sutra. Moramo se boriti za našu djecu, za nas sami, za generacije koje dolaze. Neću vam govoriti o deklaraciji, čuli ste sve o njoj, ali ja smatram kao vaša kandidatkinja, i ako me budete izabrali, odnosno ako nas građani odaberu, ja sam u gradu Zagrebu pa imam potencijalno možda malo bolji bazen i trudit ću se, uz vašu pomoć naravno da dobijemo što više glasova u gradu Zagrebu. Borit ću se naravno za sve ove ciljeve koje smo čuli, koji su navedeni u deklaraciji, zašto? Za boljitak svih nas, za bolje i pravednije društvo, za socijalnu pravdu i solidarnost. Hvala vam najljepša na pomoći i za danju kampanju. Živjela! Bila je ovo kolegica Davorka Pšenica.